Na istoku Ukrajine ratuju i Hrvati, i to kao dragovoljci u sastavu redovne ukrajinske vojske. Znaju to i u vladi. Ima koji su se priključili ukrajinskoj vojsci, dakle po našim saznanjima to SOA prati. Za sada nema paravojnih priključivanja paravojnim jedinicama, ali o tome smo cijelo vrijeme u komunikaciji sa SOA-om. Hrvatski dragovoljci iz Ukrajine progovorili su ekskluzivno za RTL. Njih 20-ak priključilo se dragovoljačkom bataljunu Azov, smještenom u Mariupolju. Jedan od njih, Miroslav Mašić, napominje da im motiv nije novac, nego uvjerenja. Uskoro putujemo na bojište, znači nismo tu plaćenici, mi smo dobrovoljci, volonteri u bataljonu Azov. Došli smo isključivo volonterski pomoći ukrajinskom narodu u obrani suvereniteta. Niti mrzimo Srbe, niti mrzimo Ruse, kao što se navodi po hrvatskim medijima da smo ubojice ili ne znam šta. Ako smo plaćenici, plaća je 4000 hrivni, to vam je u prijevodu nekih 170 eura, pa ako je neko za 170 eura želi poginuti, onda neka dobro došao u klub. Kao iskusni ratnici, spremni su, kažu, pomoći neobučenim ukrajinskim vojnicima, baš kao što su i Ukrajinci pomagali Hrvatima u Domovinskom ratu. Ne čudi stoga što se na ukrajinskoj fronti odnedavno pojavila i prerada poznate Thompsonove ratne pjesme Čavoglave. Stav Ukrajinec do Ukrajinca, vojne mužnici, ne damo Donbas čužinca dok mi živi. Drugi dragovoljac, Denis, ističe da su Hrvati na dalekom bojištu potpuno zakonito. Nismo nikakvi ilegalci ili nešto slično. Mi smo znači dio legalne postrojbe i kao takvi smo uvedeni u sustav. Da u tome nema ničeg spornog, potvrdio je i ministar unutarnjih poslova. Čim sam vam odgovorio na to da kao dobrovoljci pristupaju legitimnoj vladi, onda ne čine kazneno djelo. Otkrivši da bi ih u Ukrajinu moglo stići još, hrvatski dragovoljci ističu da su se spremni vratiti, ali samo ako država to zatraži od njih. Čim se proglasi taj zakon, mi smo u svakom trenutku se vratiti u domovinu. Došli smo tu i sad se puno ljudi javlja da želi doći, ali mi konstantno odbijamo osobe koje nemaju vojno iskustvo. Niko ne izlazi na teren, znači rigorozna je obuka je strahovita. Na ukrajinskoj bojišnici ovi Hrvati voljni su ostati do kraja.